sam Vinko Neruda, dolazim s tehničke kulture iz Požege, radimo radionu, prave se radio stanice od vrlo tanke šteplovče baze sa strojevima, unimatima koji su predviđeni za rad sa djecom i to je jedna osnova tehničke kulture gdje se počinje raditi sa rukama tako da djeca dobiju određene osjećaje za taj rad. Ja sam sa ovom vašom djecom jako zadovoljan, oni su vrlo brzo napravili ove prve radnje prije ljepljenja i sad će poslije toga ići na ljepljenje i ti će svi radovi njima ostati za uspomenu. Zajednice tehničke kulture. Ovdje danas se nalazimo u osnovnoj školi na izradi jednog malog zanimljivog elektroničkog sklopa koji je idejni projekat Hrvatskog saveza CEM radio klubova, proizveden je na 3D printeru i da bi djeca lakše mogla savladati ovo, on se sastoji od pločica. Imamo ovdje pločice, imamo elektronički sklop kao što je evo vidite ovo ovdje. Znači elektronički sklop, imamo prekidače, kućište za baterije i vrlo je jednostavan, ovako izgleda gotov proizvod, kada ga pritisnemo lijevu ili desnu sklopkicu, on se upali. Ovaj proizvod je inače namijenjen i u didaktičke svrhe, gdje omogućava djeci laku pokretljivost i saznavanje lijeve i desne strane baterije, poznavanje lijeve i desne strane, ima svoju namjenu i namjeru da ovom prilikom djeca sami to izrade taj proizvod. I što su evo opravdali velikim znanjem s obzirom na uzrast i baš smo impresionirani, znači nismo imali nikakvih poteškoća s njima, impresionirani smo s obzirom na uzrast da su ovako divno proizveli jedan mali projekat i opravdali povjerenje sa svojim znanjem i radom. Koristim priliku da vam se zahvalim kao jednim od najboljih učenika koje sam imao kroz 21 županiju, znači u Hrvatskoj. Impresioniran sam znanjem, poslušnošću, što dokazuje da
Svako dijete koje je poslušno i vrijedno može napraviti bilo kakav rad. Za njega nije ništa novo, evo kao za vas. Ja vam se zahvaljujem, impresioniran sam, iznenađen i izuzetno mi je drago da ste opravdali povjerenje vrhunskim radom. Ovo su vaši proizvodi koji smo stavili, koji jednostavno funkcioniraju besprekorno u našem traljavom radu na 3D printeru koji sam ja morao malo i popraviti. Vi ste izvršili dorade, očistili, uredili i lijepo zalemili ovaj vrhunski rad. Što govori da vi danas sutra možete biti Nikole Tesla, ako se trudite. Ja se još jednom zahvaljujem i želim vam puno uspjeha u radu i učenju. Možete staviti svoje radove ispred sebe kako bi kolege vidjeli šta ste napravili. Evo vidite to ovako izgleda taj rad i sa prednje sa zadnje strane. Mogu pohvaliti da se niko nije ni pecno. Ne, ja sam. Pa dobro sad ti. Pa nismo tebe ni redili računali. Stvarno sam iznenađen i drago mi je. Obradovalo me vaš stvarno trud, stvaran trud i visoko kvalitetan proizvod koji smo napravili iz elektroničkog sklopa koji se zove privjesak baterija za ključeve pod našom malom reklamom Hrvatski savez svih cevrade kluba Republike Hrvatske iz koje ja dolazim kao predavač orijentacije, komunikacije i elektronike Tomislav Nemedović. Ali mi ćemo danas naravno obraditi ovaj dio koji nas danas zanima. Ovo je povijest. A povijest ipak je nešto čisto da se malo vratimo, da znate odakle to krenu. Jer nije to danas, vidite kako je to danas otišlo. Više nema granica, kraja. To je telegrafija, odnosno radiokomunikacija koja doseže do sad su gigahercima, više nisu megaherci. To je strašno kud to ide. Vi ste naravno mladi i vi ćete još vjerovatno doživjeti još nekih revolucionarnih promjena, a na neki način mi svaki dan to doživljavamo. Sve je nešto novo i ubrzano se naravno živi. E tako je naša radioveza doživjela u zadnjih, sad mogu reći komotno, 100 godina strašnu promjenu. Znači, krenuli smo od telegrafije, možda sa abecede, tipkanje, a danas smo eto došli na like, na touch. Znači, komunikacija danas nije samo opći pojam za nekakvog hobi spektra. Komunikacija je bitna. Od malih dana, znači da uđemo u te vode, danas sutra gdje ćete zasnovati i svoje radne iskustva, u kojim službama, vidite da je to dugoročno gledajući blizu vas. I ako vi naučite već sad koristiti ispravno, komunikativno, profesionalno da već kao mladi, da ste već na neki način profesionalci. Vjerujte, kad bi došli danas sutra u tu službu koja vas može čekat, to nema granice. I to je lijepo i vidjet, i ja se i veselim i nadam da ćete možda neko danas sutra od vas i postati kao CBA-š radiomater. Može par riječi radionici? Radionica upravo je edukativnog tipa, da već u ovoj sferi vaše mlađe dobi naučite osnove komunikacije, korištenja i frekvencije i cijelog našeg radio spektra. Znači, osim dječje igre, da već vidite gdje to vas sutra može zateći u bilo kojoj aktivnosti, planinari. Evo, planinarenje je jedna već naravno i aktivna aktivnost koja bi bila vrlo rado primljena od nas radioamatera da koristi se radiostanice. Svaki dan smo svjedoci i gubljenja po Velebitu. Zašto? Signala nema, a radioveza doseže daleko. Naravno, nije uvijek sve to idealno. Imali smo sad i nezgodu sa avionom, možda ste to gledali. Nažalost, opet ta radioveza, očigledno, ima neki svoj, nažalost, doprinos. Izgubili su se, i zbog vremenskih uvjeta i tako dalje. Ali vi, u vašoj edukaciji konkretnoj, u orijentaciji, topografiji, geografiji, znači vidite koliko je to usko vezano. Jesmo mi danas, u današnjem doba tehnologije i GPS-om, svi vezani, ali bez one osnove, a to je vaše znanje, i u geografiji, i u radiokomunikaciji, vjerujte da u budućnosti nećete neki rezultat postići. Evo pa nije istina.
Sopru tamo. Jesi siguran? Nije. Teka, ne. Imamo samo jednu crtu. Nemamo ni. Ne može. Ti svoje otpuse. Ti se vidiš tako u šestom razlog prvo. I onda smo to definirali. Game of that. Pa ne, ja stvarno glumimo skretničan. Dobro. Ako je Hajdukovac na sjeveru, na tako. Rekli smo, sunce izlazi u ono lijepo, istasno jutro, tako. Gdje bi bilo? Skretničan, imamo sjever. Gdje je taj istok?